Zdravo dragi moji i dobrodošli u Dodesat inspiraciju. U današnjem video snimku ćete ponovo vidjeti osnovne lekcije iz pletenja. Da ću vam pokazati kako da pletete sa nekoliko iglica. Ovdje imam 4, u stvari 5 igle. 4 igle se već nalaze ovdje u pletivu, a sad ću i 5. iglu uključiti. Mislim da već ima oko godinu dana od kako sam počela sa pletenjem. Počela sam već prošle, to jest pretprošle godine sa pletenjem i dosta sam samo šalove plela. A sada sam poželjela da pokušam da ispletem čarape. Čarape se obično pletu sa 5 igala, mada postoji nekoliko načina za to. Možete i da ih ispletete sa malim kružnim iglama ili sa drugim specijalnim iglama koje su namijenjene za tu upotrebu. Ja ću to ovoga puta sa 5 igala isplesti. Kao što možete vidite, ovdje imam 5 igala. Ovdje imam 4 igle u pletivu i na svakoj igli imam po 6 petlje. Dakle, 4 igle drže ovo pletivo. Tako dobijemo ovaj krug. Ovo je mali uzorak koji sam već isplela. Možda se već pitate čemu služe ove 4 igle ovdje. Na ovaj način ćete moći da ispletete male krugove. Možete to naravno i sa kružnim iglicama i vrpcom da odradite, ali tu vam je sve ograničeno jer i same igle imaju određenu dužinu. Sad sam stavila malo veće igle, ali imam i manje kružne igle. Pozadi se postavlja vrpce i tako dobijete određenu dužinu. Možete to i ovako u krug da ispletete, ali tu će vam dužina biti ograničena. Dakle, obim će samo biti određene dužine zbog dužine iglica. A to ovdje nije slučaj. Tu možete da napravite i veoma mali krug. Na ovaj način možete ispletete i vrh kape na primjer. Možete to naravno i na drugi način odradite, ali ovo je dobra i jednostavna metoda. Ovo su igle sa brojem 2,5. To su zapravo igle za pletenje čarapa. Stavit ću sada nit na svoju lijevu ruku i pokazat ću vam kako se s ovim iglicama plete. Stavila sam dakle nit na lijevu ruku i sada nastavljam ovdje na lijevoj strani. 5. iglu sam već stavila u svoju desnu ruku. Pravit ću samo prave petlje i petlje ću labavo isplesti. I kao što možete vidite, petlje prebacujem na novu iglu, na 5. iglu. A ova igla na kojoj se malo čas nalazila te petlje je sada prazna. Tako da ću ponovo uzeti tu iglu u desnu ruku jer to je sada opet moja 5. igla. I sad nastavljamo dalje. Iglu ću sad spustiti malo niže i onda ću ovdje nastaviti sa pletenjem. U principu je ovo vrlo jednostavna metoda. Možda samo malo djeluje zastrašujuće kada vidite sve te igle sa špricastim vrhovima. I ovu iglu sam sada uvukla. Pitala sam se da li će igle da ispadnu. Mislila sam da bi ova igla mogla na primjer odjednom da isklizne. Onda bi rasturila sve petlje. Ali to mi se dosad nije dogodilo. Ovo sasvim dobro funkcioniše. Ovo je prvi put da to radim. Tako da nije toliko teško. I ponovo sam prebacila sve petlje. Ovdje opet spustimo iglu. Možete lako da se orijentišete. Samo pratite gdje se nalazi vaša nit i tamo gdje je nit, tamo ćete nastaviti sa pletenjem. Tako i ove 6 petlje sam prebacila. Opet sam oslobodila jednu iglu i nastavljamo dalje. Tako, i ove 6 petlje sam prebacila i sada nastavljamo dalje sa sljedećom iglom. Mislim da sam 4-5 puta ponovila postupak.
Princip je uvijek isti, uvijek idete u krug dalje i tako pletivo raste u visinu. Tako dobijate sve više redova. Ovo je jedna lijepa šema, ovdje imamo samo prave petlje. Možete naravno i obrnute petlje da pravite ili neku određenu šaru. Ovo sam vam samo pokazala da bi znali kako ovo funkcioniše. A sad ću vam pokazati kako ću to uopće započeti. Prvo ću sve igle da izvučem. Rekla sam da je ovo samo jedan uzorak, zato ću sve rasturiti, to mi više nije potrebno i zato ću skloniti vunicu. Ovdje neku drugu vunicu. Ovo je neki drugi ostatak vunice i time ću sada početi. Ovdje svoje 5 igle. U pakovanju koje sam kupila je bilo 6 igala, jedna igla vjerojatno služi za rezervu. A možda možete i pletivo na 5 igala da podijelite, to ne bi trebalo da bude problem. Sigurno je to također moguće, pokazat ću vam sada kako se to radi sa 4 igala. I možemo da počnemo. Ovdje jednu iglu. Počet ću sada na nižem petlje. Možete to naravno i kraće ili duže da napravite. Napravite onoliki broj petlji koji vam je potreban. Bitno je samo da sve ravnomerno raspodijelite na 4 igala. Kao što sam već rekla, ovo je sigurno moguće i sa 5 igala, ali mi ćemo to ovoga puta sa 4 isprobati. Dakle, 6 petlje sam ovdje nizala. I sada nastavljamo dalje. Sad ću uzeti drugu iglu, stavit ću tu drugu iglu ovako unakrsno preko. Nit opet postavljam u početni položaj i onda ću početi da nižem petlje na ovoj drugoj iglici. I 6. petlja. Kao što možda vidite, bez prekida smo jednostavno nastavili na drugoj iglici. Malo po malo ću to pomerati da mi petlje ne bi ispale. Na obje igle već imamo po 6 petlje. To su već ukupno 12. I sad ću uzeti treću iglu. Opet stavljam nit na lijevu ruku. I ovdje ću imam 6 petlje. Tako to izgleda. I već mogu to kao kvadrat da položim 3 stranice već imam. Sad ću dodati i četvrtu. I ovdje sam 6 petlje nanizala. Dakle, ukupno već imamo 24 petlje podeljene na 4 igala. Moram to sada malo bolje da poređam, da bi to imalo smisla. Ali nemojte da brinite, nije toliko komplikovano. Imamo samo 24 petlje. Lijepo sam ih raspodijelila, svuda imamo jednak broj. Tako izgleda prvi red. Vodite računa da se ništa nije izuvijalo. Položit ću to sad na sto, da bi imali bolji pregled. Tako. I sad se sigurno pitate kako ide dalje. Sad nam treba 5 igla. Nit ću sada staviti iza pletiva. Ovdje je prva petlja koju sam nanizala u crvenoj boji. Iglu ću spustiti na dole, a ovu iglu pored na kojoj smo nanizali posljednje petlje ćemo staviti preko. I sad ću u prvu petlju dobodem. Hvatam nit i povučem je na gore. Ova nit mora naravno iz iglice da leži. I sada petlja leži na mojoj novoj igli.
i drugu petlju prebacimo i treću petlju. Sve petlje su prave. Četvrta petlja, peta petlja i šesta petlja. Tako sam prvi dio odradila i oslobodila sam prvu iglu. Sve lepo namjestimo da ne bi moglo ništa da sklizne s iglice. Iglu ponovo spustimo dole i sad ćemo naredne 6 petlje da ispletemo. Bunicu ću malo da povučem i ove 6 petlje sam prebacila. Tako stižemo do narednog dijela. To je posljednji u ovom redu. I još jednu iglu sam oslobodila. I kao što možda vidite, jedan red smo skroz završili. Ova nit koja ovdje visi je početna nit. I sad nastavljamo sa drugim redom. Ovdje sam oslobodila još jednu iglu. Nakon 2 reda možete lijepo da prepoznate mustru, samo prave petlje imamo ovdje. I petlje su jako male, naravno. Promijenila sam položaj igala i naravno 6 petlje. Pravimo sada. Naredne 6 petlje su gotove. Ovo ću tako nastaviti, naredna par reda i on će vam pokazati kako je tu ispalo. Sada znate kako da započnete pletenje sa 5 igala. Sada možete još bolje prepoznati ovu mustru. Ovdje imamo samo prave petlje. To je dakle bod podvezice. I to smo tako ispleli u krug. Tako ćete to odraditi kada želite nešto ispletiti sa 5 igala. Kao što ste mogli da vidite, pravila sam po 24 petlje u svakom redu. Izgleda možda pomalo komplikovano. S ove 4 igle sa 8 švijeslih vrhova i još 2 vrha imamo na 5 igli. Ali to vas ne smije zastrašiti. Nemojte da obraćate pažnju na ostale igle i koristite uvijek samo po 2 istovremeno. Nastavit ću sada ovdje. A na ove ostale 3 igle neću sada obraćati pažnju jer mi ne trebaju. Te igle mi sad nisu potrebne. Vodite samo računa da se ništa nije pomerilo, da ništa nije skliznulo s iglice i da nigdje niste izgubili neku petlju. Inače je ovo veoma jednostavno, bez problema ćete moći to tako da ispletete. Ovo je ujedno i jako zabavno. Nadam se da ću uspjeti u skorije vrijeme da ispletem svoju prvu čarapu, ali to ćemo neki drugi put nastaviti. Nadam se da vam se dopalo uputstvo i da vam je bilo zabavno. Hvala vam što ste gledali Do It Yourself inspiraciju. Ukoliko želite pogledati još ove snimke, molim vas, posjetite moj kanal i provatite se i molim vas podijelite ovaj video sa vašim prijateljima. Vidimo se sljedeći put. Ćao!